Vrijedna djeca zaista se trude, a mi idemo da radimo naš recept. Dakle, zagrijat ćemo ulje. Poznato je da od kile špinata dobijete nešto vrlo malo, ali korisno. Dakle, kad je mladi špinat u pitanju, možete koristiti sve osim korijena. A one malo starije koristimo vjerojatno za pitu i tako dalje. Sjeckamo. I sada lagano dodat ćemo i malo luka. Zatim malo soli. Ovdje može dobro doći prasa i dosta bijelog luka, naravno ako nećete na posao. I sada ovo lagano miješamo, 3-4 minute. A nakon toga ćemo dodati mlijeko, brašno i jaja. Može se poslužiti za doručak, za iftar ili jednostavno za večer. Dakle, sada ćemo dodati ovdje brašno. Čudo prirode. Dodat ćemo malo mlijeka. I 2 komada jaja. Lagano miješati. Evo ga. A kad ima sumuna, servirat ćemo sa sumunima. To. A vi ostanite uz nas. Dosta recepata, dosta priča. Vidimo se, prijatno.